na predstavljanje podcasta, portala za popularizaciju i reprezentaciju tekućih i recentnih saznanja s humanističkih znanosti. Sudjeluju Tihana Kušter, Filip Šimunjak i Marko Zidarić. Izvolite. Dobar dan. Evo, sve vas na početku lijepo pozdravljam. U ime našeg portala, u ime naših urednika Saše Vukovića, Filipa Šimunjaka koji je danas tu kraj mene, u ime naših autora, među njima Marka koji je sada također ovdje, u ime naših čitatelja. Odmah na početku htjela bih se zahvaliti organizatorima što su nam omogućili da 4. rođendan portala obilježimo i predstavljanjem nekih točaka koje promoviramo, tako i na ovom predjubilarnom Clio Festu. Dakako, kad smo mi bili srednjoškolci, nama su stariji uglavnom govorili makni se s interneta, makni se s tog mobitela, uzmi knjigu u ruke, radi nešto pametno. I mi ih kao onako pravi buntovnici kasnije sa društveno-humanističkih fakulteta naravno nismo poslušali. Odlučili smo napraviti nešto pametno baš na internetu. Tako sam 2018. godine, to je bilo isto vrijeme otprilike kad sam otpisala poslijediplomski studij, odlučila osnovati i izradila sam portal za popularizaciju recentnih znanja iz humanistike. Zapravo možda bi točnija riječ bila promidžba recentnih znanja. Popularizacija je onako široka riječ. A neke dodatne niti vodilje bile su edukacija, popularizacija i poticanje kritičkog razmišljanja. Nakon 2 godine mog uredništva napravila sam najbolje moguće stvari i prepustila sam to uredništvo mlađim kolegama, Saši Vukoviću i Filipu Šimunjaku. Oni su ne samo standardizirali proces objavljivanja, pronašli nove autore, podigli količinu objava koje se objavljuju svaki tjedan, dovukli nove posjetitelje portala, nego među njima i Filip Šimunjak koji je, evo moram naglasiti, stvarno jako aktivan u javnoj povijesti. Inače je dobitnik rektorove nagrade za poznati projekt Bulwark of Europe, dobitnik je 2 nagrada Hrvatskog instituta za povijest za najbolji rad mladog povjesničara i dugogodišnji je urednik studentskog časopisa Pro Tempore. Pa Filipa, reci nam, molim te, kako mi uspijevamo ovako popularizirati recentna saznanja iz humanistike? Prije svega hvala Tihani na lijepom uvodu i pozdrav svima koji ste došli poslušati nas. Znači, što zapravo mi objavljujemo na tom portalu? Prije svega tu su članci o knjigama i znanstvenim člancima, nešto rijeđe o filmovima i YouTube videima, gdje nam je zapravo cilj uzeti članak ili knjigu nekog autora ili više takvih dijela i prezentirati osnovne ideje tog članka na sažet, jednostavan i lako razumljiv način. Osim toga, objavljujemo naravno i autorske tekstove koji su ovako dosta samorazumljivi, znači teme koje su zanimljive nama kao autorima i potencijalno dakako i našim čitateljima. Intervjue, i tu bi dakako iskoristio priliku da prije svega pozovem sve zainteresirane profesore koje bi možda zanimao ovakav oblik da porazgovaramo, jer ovaj intervju koji možete vidjeti tu na slajdu koji je izašao prije nekoliko tjedana je zapravo postao jedna od najpopularnijih objava zadnjih 5 mjeseci na našem portalu, tako da očito čitatelji žele čitati o povjesničarima, njihovim stavovima u nešto ležernijem obliku. Konačno tu su i metodičke vježbe koje objavljuju učitelji i učiteljice, profesorice i profesori srednjih i osnovnih škola, gdje oni zapravo dijele nekakve svoje vježbe koje su razvili u nastavi sa svojom djecom i na portalu ih prezentiraju drugima kako bi oni implementirali u nastavu. Sada bismo samo ukratko, prije što pređemo na strukturu nekakvih tekstova, rekli nešto o samoj analitici i statistici samog portala. Trenutno imamo 22 autora, od toga je 10 aktivnih, znači da objavljuju članke nekoliko puta u zadnjih 6 mjeseci. Eto, u ove zadnje 4 godine aktivnosti imamo već preko 300 objavljenih članaka, nešto oko 310, 311, svaki dan raste. A kao što možete vidjeti po brojkama, tu smo istaknuli samo zadnju godinu.
vidi se rast otprilike 25 do 40% u odnosu na prethodnu godinu, a takav otprilike isti rast smo vidjeli u 2020. odnosno na 2019. A ovaj omjer između korisnika i pregleda nam govori da zapravo dosta korisnika se vraća i više puta čita članke, bilo da im je jedan jako zanimljiv ili ono vjerojatnije da ga zapravo čitaju portal kontinuirano. Samo sekunde još. Kao što možete vidjeti po strukturi čitateljstva, uglavnom to je mlađa publika, ali nam je veoma drago istaknuti da zapravo 20 do 25% čitateljstva čine i čitatelji stariji od 40 godina, što očito znači da ovakav format prezentacije na portalima paše svim dobnim skupinama. Vratimo se sada na same članke. Znači, svi članci se dijele na kategorije, s jedne strane na kronološke, s druge na tematske. Ovdje možete vidjeti graf koji prikazuje 100 najčitanijih članaka u periodu prošle godine prema kronologiji. I ono što možda pomalo čak iznenađuje da su sva razdoblja otprilike jednako zastupljena, osim antike i prapovijesti, ali to moram napomenuti, ujedno pozvati sve ljude koji bi bili zainteresirani da se pridruže kao autor na tim periodima, zato što nemamo autore za ta razdoblja, ali recimo zanimljivo da nema dominacije moderne suvremene povijesti, što bi se možda očekivalo s obzirom koliko je zastupljena u javnosti. Kad smo radili tu analitiku krajem prošle godine, ujedno smo pitali naše čitatelje u redu, ovo ste čitali, a šta biste htjeli čitati u 2022. godini, i opet, kao što možete vidjeti, uglavnom ih zanimaju ranija razdoblja i ono što je isto za nas poticajno je da je antika na 3. mjestu, opet period koji nažalost nemamo dovoljno zastupljen, pa eto, bilo bi nam drago da se pridruži neki antičar isto. Što se tiče ove tematske podjele, opet možda malo iznenađenje da politička, pravna i vojna povijest, koje su nekakva 3 stupa tradicionalne historiografije, čine nekakvih 10%, što je očekivano, bilo bi loše da ne čini ništa, dakako, ali od nekakvih 10 kategorija čini otprilike desetinu sadržaja. Ono što nam isto drago istaknuti, da zapravo kulturna i socijalna historija nekako dominiraju, tu je dakako i vjerska povijest, umjetnost, književnost, pa se čak našlo i nekakvih možda ne mainstream tema kao što su eko-historije ili recimo historijska imagologija. Sada bi zapravo završio ovo dio što pišemo, pa bismo prešli na dio kako točno pišemo, a tu bi onda prepustio riječ najprije Tihani. Pa htjela bih napomenuti da ono što je najviše utjecalo na tekst u online okruženju je vizualna revolucija. Kao što znamo, vizualna revolucija to je svršen proces. Ne možemo ga vratiti unazad, već nekoliko generacija danas razmišlja posve drugačije prima informacije mozak nego što je to bio slučaj prije 30 godina. Ovo su podaci koji se najčešće javljaju. Dakle, više od 80%, negdje čak piše više od 90% svih informacija koje primamo je vizualno i ono se procesuira neusporedivo brže od tekstualnog. Međutim, u cijelom tom procesu bilo je nekakvih faza koje možemo razlučiti. Ja bih krenula tamo negdje od 2000-ih, tu se svi možemo osjetiti dobro, tada je blog doživio svoj najveći vrhunac. To je dakako bio medij orijentiran isključivo na tekstualno, a zatim došle su društvene mreže. U početku su društvene mreže također bile orijentirane tekstualno, dakle i MySpace, i Twitter i Facebook, a do promjene je došlo kada su se javile vizualni mediji poput Instagrama i Pinteresta, gdje je slika postala dominantna. Upravo su oni utjecali da na ovim prvim društvenim medijima, mrežama dođe do promjene. Naime, tada i na Facebooku slika postala dominantna, Twitter počinje ograničavati broj znakova koje možete objaviti, video se javlja na Facebooku, a najveća ironija se zapravo desila kada je i tekst postao sama slika na Facebooku. Ako se sjećate, to se desilo tada kada je Facebook omogućio da vi iza teksta stavite neku šarenu pozadinu. I zapravo se potpunosti mijenja dojam crnog teksta na bijeloj pozadini, zapravo i sam tekst postaje slika. Još veća promjena desila se sa kineskim TikTokom, koji je zatim utjecao da Facebook na Instagramu uvede i Reels i zatim nedavno na Facebook ga je uveo i prilično to dobro funkcionira. Sve te promjene počele su utjecati na to kako mi promatramo i konzumiramo tekst, a posebice u online okruženju, i sve to imalo posljedice na tekst u online okruženju. Filipe, možeš nam ukratko
reći kojim točkama, u nekim točkama, na koji način je vizualna revolucija utjecala na tekst u online okruženju, na koji način je Google indeksiranje utjecalo na tekst ili, na primjer, tekovine content writinga. Ovaj dio smo sada zamislili da zapravo na jednom konkretnom primjeru jednog članka pokažemo te neke osnovne elemente. Pretpostavljam da se baš ne vidi najbolje iz publike, ali ćemo proći kroz sve. Znači, prije svega tu je naslovna slika visoke rezolucije koja treba privući čitatelja i ukomponirana je zapravo sa glavnim ovim H1 naslovom. Taj naslov ne bi smio biti dakako onaj, što bi se rekao na engleskom, clickbait, da najavlja nekakav senzacionalizam i onda da tog u tekstu nema, ali ne bi smio biti niti nekako suhoparan, da ne privlači čitatelja, i to je recimo ovdje, ne znam koliko se vidio, kolegica super napravila, istaknula da je taj ep Pavla Ritera Vitezovića prvi, to je prototip nacionalnog epa. I onda zapravo se čitatelja potiče da stisne na članak, nakon toga slijedi ovaj kratki uvod koji treba dodatno zaintrigirati čitatelja. U redu, on je znači kliknuo na tekst, privukao ga je naslov i slika, ajmo mu sada objasniti zašto da ostane, zašto je taj ep relevantan, zašto je autorici bio relevantan, zašto mi smatramo da ga je bitno prikazati na portalu i slično. Nakon toga u samoj strukturi teksta možete vidjeti te posljedice vizualne revolucije. Prije svega tekst mora biti podijeljen na nekoliko podpoglavlja, H2 i H3, kako bi se tijek misli lakše pratio. Osim toga, paragrafi su jako važni, puno je lakše pratiti misao kad ona je razlomljena na neke dijelove, nego da je onaj klasični zid teksta. Unutar samih paragrafa podebljavanjem, to jest boldanjem, ističemo ključne misli koje mi kao autori smatramo da bi se trebalo prenijeti čitatelju, da su to nekakve ključne ideje koje želimo da im ostanu nakon čitanja ovog teksta. Unutar njega uključujemo dakako i poveznice, to jest one hiperlinkove, bilo vanjske, što je iznimno važno, na druge portale, ili bilo unutarnje, ako su neki drugi autori ili mi pisali o sličnim temama, da ih proslijedimo dalje. Grafički sadržaj teksta su jako bitni također, da da razlame tu monotoniju teksta, da vizualno dočaraju određene stvari. I tu na samom kraju, ne znam koliko se može vidjeti, numerički drugi popisi, recimo oni bullet point što se kaže na engleskom, su se pokazali jako efikasni za prezentaciju određenih ideja kada imate u članku kompleksno razražene nekakve posljedice, ajmo podijeliti prvo, drugo, treće, ovo vodi ovome, ili nekakve temeljne ideje članka su ta, da se točno zna. Osim toga, svaki članak je bitno kontekstualizirati, nešto o čem ćemo pričati više kasnije, a to je isticanje te interpretativnosti autora. Znači, nije naglasak na činjenicama u našim tekstima, nego na interpretacijama autora. Zašto autor smatra da je to bitno, zašto se on bavi tom temom, koja je relevantnost tog teksta u okviru nekakve šire teme. Izravno navođenje, ovo je recimo lijep primjer, je reći baš o pjesmi, ali ono se, znači citiranje izravno dijela, ovako smo malo grafički, da drugačije izgleda, da više upadne u oči. Osim toga, svaki tekst obavezno mora na kraju imati nekakve preporuke. Ovaj recimo iznimno ima i preporuke za nekakvu edukativnu emisiju, ali apsolutno svi moraju imati ove preporuke za čitanje na kraju svakog članka. Znači, ako je reći o onom prvom obliku prikazivanja članka, to je taj članak koji smo prikazali ili knjiga. Ako je reći o autorskima, moramo staviti poveznice od kud mi crpimo informacije, ali nemamo onaj klasični znanstveni aparat fusnota, ali svejedno naši podaci moraju biti utemeljeni. Sad zapravo, kad smo prezentirali što i kako pišemo, prepustio bi riječ kolegi Marku Zidariću, koji je student povijesti i komparativne književnosti, koji zapravo, iako je jedan od najrecentnijih priključenih autora našem portalu, vrlo brzo je postao jedan od najaktivnijih i najčitanijih, pa će vam on iz prve ruke znati reći o iskustvu pisanja i razlikama u odnosu na ono klasično akademsko pisanje. Dobar dan svima, ja sam Marko i sada ću kao autor reći nešto o tome kako bi tekst mogao funkcionirati u nekim idealnim uvjetima. Naravno, uvijek je potrebno privući određenu pažnju da netko zaista i otvori tekst i onda ga i pročita do kraja, jer mi svi sami uvijek često ističemo da živimo jako užurbano vremenu i da nam je pažnja uvijek jako fragmentirana. Naravno, tekst je onda moguće započeti nekom dosjetkom, nekom anegdotom kojim je moguće lijepo uvesti temu ili već u početku odmah i nekako objediniti. Ja bih se ovdje odmah referirao na Flash Kincaid Score. To je rezultat koji nam pokazuje razinu čitljivosti teksta i stvari su zapravo vrlo jednostavne.
Rečenice ne smiju biti preduge, također riječi koje koristimo ne bi smjele imati preveliki broj slogova. Općenito kada govorimo o rečenicama, na primjer, ne bi smjele biti lelujave i na kraju i onda i uspavljujuće, jer to tako djeluje na čitatelja. I uglavnom onda se na kraju uzme tekst, to se sve lijepo zbroji, podijeli po određenoj formuli, onda se dobije rezultat koji se smjesti na određenu skalu. I uglavnom zaključak je da bi tekstovi općenito koji su pisani za javnost trebali biti razumljivi prosječnom 13-godišnjaku ili 14-godišnjaku. Budući da ponekad mi pišemo o osjetljivim temama, moguće je naravno poigravati se pa uvijek ubacivati neke provokativnije rečenice koje baš zbog toga što se uglavnom ne pojavljuju u sličnim tekstovima mogu dodatno zainteresirati čitatelja ili pobuditi neku neočekivaniju emociju. Moguće je sklopiti rečenicu, na primjer, kada se javim, to sad sve govorim iz osobnog iskustva naravno, jer moguće je sklopiti rečenicu koja se temelji na nečim drugim svjedočanstvima, na nečim drugim zapisima i moguće je predstaviti zapravo kao nekakvu činjenicu. To mi se uvijek činio kao dobar trik. Uzmeš nekakvu činjenicu, a zapravo ju možeš plasirati kao neki zaključak ili kao neku tezu i onda to služi kao neki one-liner koji opet može sve više i više zaintrigirati nečiju pažnju. Naravno, tu postoji razlika u pisanju. Izražavanje koje nije nužno strogo, kako mi to nazivamo, znanstveno, ne mora po meni, na primjer, značiti da to ne referira na isto ili na slično i da je to ne odriče ono načelo istinitosti koje historija generalno slijedi, koje voli slijediti. Također, pitanje je li historija velikim dijelom i kreativna praksa i može li se onda konačni pisani produkt smatrati estetskim predmetom je uvijek u debati, a ja mislim da je baš taj način moguće iskoristiti da se na neki lakši i ljepši način mogu prenijeti opće ideje populaciji. Također, mislim da bi to mogla biti jedna od zadaća naše, uvjetno rečeno, znanosti, zato što od nekog prosječnog čitatelja, od prosječnog čovjeka koji je zainteresiran za povijest, ne iziskuje uglavnom prethodno poznavanje nekog određenog meta jezika, kao što je to, na primjer, sa prirodnim znanostima ili sa tehničkim znanostima. Evo sad mogu još reći nešto sam kao autor, kako mi je pisanje na portalu. Pisanje na portalu mi je naravno jako super, jer mi daje puno više prostora za invenciju, za slobodnije izražavanje u nekoj određenoj temi, koje često uopće nisu ni usko vezane uz historiografiju. Jedna od najljepših stvari naravno mi je da nema fusnota, jer mi to svi studenti naravno baš i ne volimo, uvijek nam je to neka tlaka koju radimo na kraju i mislim da je tu se krije jedan problem, a to je da me portal malo i po tom pitanju razmazio. Također, naravno, to je dobra vježba u pisanju, brušenju vlastitih vještina, na postupno osvješćivanje toga da ipak ispred nas postoji netko, neka publika koju se moramo i prilagođavati i koju moramo na neki način procjenjivati. To je ova statistika koju je spominjao Filip. Naravno, slobodu u temama uvijek imamo, ali sloboda u pisanju znači i odgovornost za ono što smo napisali, pa mislim da to onda dobro pojačava i disciplinu i našu svijest da ipak ne smijemo povrijediti neke svoje prvotne izvore. I isto tako, još za kraj spomenuo se da rad na portalu može pomoći pojedincu da, na primjer, se sve više i više s vremenom odvažuje da i sam donosi neke zaključke i neke svoje kritike u tekstu, a onda ako to i autor sam iznese u tekstu, to može, budući da se bavimo i predstavljanjem nekih publikacija, to onda može naravno i više zaintrigirati čitatelja da sam uzme neku, na primjer, knjigu u ruke i onda vidi hoće li se on složiti s nama ili se neće. Sad, nakon što je Marko naveo neke primjere kako on pristupa tekstu, ja ću navesti jedan pomalo, pa smatram ilustrativan, a možda čak pomalo banalan primjer kako tekst može izgledati, historiografski tekst može izgledati i onda na jedan način na koji bi ga možda mogli napraviti zanimljivijim. Naime, mi povjesničari naučeni smo pisati ovako. Pavao Riter Vitezović bio je hrvatski erudit i učenjak, rođen 1652. u Senju, a umro je 1713. u Beču.
Za života je bio povjesničar, jezikoslovac, izdavač, diplomat, pjesnik, politički teoretičar, a zbog svog rada povjesničari ga obično nazivaju polihistorom. Među njegovim najpoznatijim djelima su Kronika iz 1696. Leksikon, Croatia Rediviva, objavljena 1700. godine. Povjesničari i teoretičari književnosti su Croatiu Redivivu tumačili kao ambicioznu utopiju oživljene Hrvatske od Baltika do Crnog mora. No, Plorantis Croatia Sequela Duo ili 2 stoljeća uplakane Hrvatske, još jedno važno Vitezovićevo djelo, koje još uvijek nije dovoljno poznato u prošlim i sadašnjim akademskim krugovima, prevedeno je tek prošle godine. Dakle, imamo činjenice, navodimo datume, mjesto rođenja, navodimo utjecaje, navodimo najvažnija djela i to bi bilo uglavnom to, kao nekakav enciklopedijski članak. Međutim, to bi se moglo napisati i mrvicu zanimljivije i ono što je još bitnije kraće. Pavao Riter Vitezović vjerojatno nije bio introvertirani, plahi učenjak kakvim bi ga možda mogli zamišljati. Dakle, što mi ovdje uvodimo? Uvodimo sebe kao autora teksta, dakle živu osobu sa svojim stavovima. Uvodimo naravno i možda čak i indirektno obraćanje čitatelju. Uvodimo emociju, dakle poistovjećivanje sa čovjekom iz prošlosti. Možda i mi poistovjećujemo nekoga kao introvertiranog plahog kušenjaka, a on to možda nije. I sve to radimo kako bismo privukli čitatelja da čita dalje. Ono što nemamo datume, nemamo mjesto rođenja, dakle nemamo sve ove podatke koji konkretno za taj tekst, za taj paragraf, nemaju veze sa interpretacijom. Oni možda jesu bitni negdje drugdje u tekstu za neku interpretaciju, ali ako ovdje nisu bitni, mi ih nećemo navesti. Zato što tekst u online okruženju, iako mi naoko nismo ograničeni brojem znakova, mi možemo uzeti tekst od 25 kartica i mi ga možemo objaviti online. Problem je u tome što prosječni čitatelj, pa čak i visoko obrazovani, on nema fokus, on nema vremena, on je previše bombardiran informacijama da bi pročitao tekst od 25 kartica na internetu. I zato je bitno naglasiti da stvaranje sadržaja, u ovom slučaju u okviru javne povijesti, na internetu, nije nešto što se može odraditi onako u pauzi za ručak. Mislim, može se ako imamo, ne znam, 5-godišnje iskustvo, svaki dan pišemo to, pa ajde, možda ćemo to moći odraditi negdje na brzinu. Ali uglavnom treba dobro promišljati. Treba skratiti na najveći mogući način. Isto kao kad pišemo znanstvene članke pa smo ograničeni brojem kartica. Još više trebamo za online okruženje skraćivati maksimalno, jer jednostavno fokus čitatelja nije toliko velik. Pogotovo kada želimo objavljivati ozbiljan sadržaj, a to jest ozbiljan sadržaj. Kad smo već kod ozbiljnih sadržaja, evo ja bih molila da nam Marko kaže kako on teoriju, koja je sasvim sigurno bauk danas u historiografiji, onako prevodi da bude prikladna nekom online okruženju. Pa dobro, ponekad malo uspješnije, ponekad malo teže. Uvijek treba tu puno mašte, ja mislim, i puno mozganja. Naravno, uvijek treba one neke stvari o kojima sam govorio prije, ja mislim još i pojačati, jer je jako lako izgubiti pažnju kada se ide u apstrakciju i onda se to samo gomila i ponekad imam osjećaj da čitatelji mogu biti obeshrabreni već i u samom početku. I to je Tihana dobro spomenula. Baš sam ja to htio reći, da imam osjećaj da se bavim nekim prevoditeljskim poslom, kada si dam neki taj sam izazov da nešto teško pokušavam predstaviti javnosti. Naravno onda, kada se to radi prevoditeljski, onda se to treba izraziti jednostavnijim jezikom, međutim tu uvijek postoji klopka toga da onda zbog tog jednostavnijeg jezika ideje mogu izgubiti svoju kompleksnost i svoju dubinu. Tu baš jedan moj primjer kad nisam baš znao kako to sve jako jednostavno napraviti, kao na primjer članak o poststrukturalizmu. Naravno, uvijek je tu moguće
odvojiti bitno od nebitnog i onom bitnom izraziti bit neke ideje. Eto. I također mislim da je jedan od dobrih načina da se to napravi, da se pokuša pronaći neki eventualno primjer u svakodnevici ili aktualnim društvenim zbivanjima. Tu mi opet pada na pamet poststrukturalizam, makar to nisam baš previše radio. A, na primjer, to bi se možda moglo čak i povezati s debatama oko stanja na američkim sveučilištima, oko debate koliko jezik kreira stvarnost, kolika je uopće njegova moć u samoj stvarima koje su popularne, na primjer identifikacija, rod, marginalne društvene skupine, sloboda govora, govori mržnje i tako to. I onda mislim da ponekad postoje čitatelji koji zapravo ne razumiju možda sve te kompleksne ideje, ali bar mogu otprilike razumjeti u kojem se okrilju on može pojaviti i u kojem miljeju. Mislim da je onda bar to korisno. I naravno da je portal zapravo namijenjen obrazovanim čitateljima koji ne moraju biti iz naših užih struka. Mi znamo da postoji neki, ono što bismo mogli nazvati prosječni čitatelji ili čitatelji baš iz naših užih struka. I ovdje sam sad, budući da smo opet tu malo teoretizirali i pametovali prije, pa sam ja ovdje stavio da možemo implicirati svojeg čitatelja. Implicitni čitatelj je termin posuđen iz naratologije, iz estetike recepcije i on znači to može zapravo biti, kako sam ja to sam shvatio, kao zamišljena osoba, ali to tekstualna funkcija. Dakle, mi možemo uzeti neki tekst i onda ga otprilike analizirati i dobiti implicitnog čitatelja, odnosno po samim karakteristikama teksta i po sadržaju, na primjer, možemo skužiti kome se on obraća. I mislim da bi to isto nama kao autorima bilo dobro, da onda na kraju usporedimo svoj tekst i razmislimo malo s kime on može najlakše komunicirati, a isto tako uvijek kada pišemo moramo biti persona koja zamišlja jednostavno druge osobe koje to čita, jer bez toga zapravo nema ni pravog teksta. Hvala Marku. I ovaj zadnji dio smo zapravo zamislili kako bismo naglasili ono što smo ranije rekli, interpretativnost teksta naspram činjenica. Tu smo stavili jedan humorističan primjer, nadamo se da nikom neće biti uvredljiv, koji bi zapravo bio uvertirao ono što će više Tihana reći. Znači možemo vidjeti Leopolda Rankea koji se smatra ocem suvremene historiografije zasnovane na izvorima, koji postavlja onako, to jest izravna rečenica koja kaže Konstantin Porfirogene donosi nam mnoge važne činjenice o Hrvatskoj u srednjem vijeku. I sada tu imamo Nadu Klajić i Vjekoslava Klajića koji zapravo samo su dvije persone koje personaliziraju hrvatsku historiografiju 20. stoljeća koja se raspravljala oko činjenica što je točnije, što nije, što je istina, što nije, koji je pasus točni, što je falsifikat, što ne. To neko shvaćanje povjesničara kao nekakvog intelektualnog rudara koji mora naći točan izvor, iskopati činjenice i sad to je njegov zadatak prezentirati. A onda možete skroz desno vidjeti ovog jednog neimenovanog, nadobudnog tek diplomiranog povjesničara, onako suvremenog, koji postavlja retoričko pitanje, pa dobro, a šta ako je zapravo cijeli dan Administrando Imperio samo Konstantinova interpretacija, šta ako to nisu činjenice, šta ako je to samo njegov pogled na okolinu, taj nekakav interpretatio romana koji uvjetova njegovom pozicijom cara, ulogom pisanja toga dijela. Znači, možemo li reći da je to stvarno prošla zbilja ili je to samo Konstantinov nekakav pogled na okolinu i naravno kao i svaki ovaj mim, iako nužno ne završava tako u suvremenoj historiografiji, ovaj mim završava da jedan pozitivistički historičan je želim izdičut za to i baca nadobudnog mladog tek diplomiranog povjesničara kroz prozor. I sad će nešto više Tihana reći o samom tom segmentu. Dobro, hvala Filipa. Evo to je najbolji primjer kako mlađi ljudi funkcioniraju. Iako među nama nije toliko velika razlika. Ja sam Filipu rekla, čuj Filipe, ja bih htjela reći to i to, dajte mi 5 minuta i za 5 minuta mi je poslao ovu sliku. To tako funkcionira, otprilike. Dakle, kako mi pokušavamo slijediti historiografske tokove na portalu? Umjesto da naglašavamo činjenice, nekakav onako kvizaški, jeste li znali nešto o nečemu pristup, mi naglašavamo interpretaciju, naglašavamo povjesničara. To nam je jako bitno. Dakle, nije da mi tu sad nekog promoviramo. Nama je jako bitno da se zna da je to napisala živa ili neživa osoba, nije uopće bitno, od krvi i mesa, sa svojim stavovima. Mi to radimo tako da
kroz tekst stalno spominjemo tu osobu. Stavimo linkove na, ne znam, Akademija Edu, na neke druge stranice gdje se može saznati više o toj osobi. Naravno, otvaramo pitanje. Dakle, sve to isto kao u nekom znanstvenom tekstu, nekom znanstvenom članku, ali vizualno i sadržajno prilagođeno. Na kraju, evo, nema vas ovdje tako puno, ali ako je netko možda krivo shvatio, mi nikoga ne pokušavamo odvratiti od knjige, dapače. Dakle, mi pokušavamo dati jedan novi medij za promociju tih knjiga, dati jedan novi način raspačavanja ideja i na koncu natjerati ljude da uzmu knjigu u ruke. Ono što je bitno naglasiti, evo sad na kraju, mogu vam reći, sve što smo mi sada pričali u ovih, ne znam, pola sata, sve je to već zastarjelo. Znači, možemo lijepo zapakirati i baciti u recycle bin. Naravno da ne, ja se malo šalim. Vidim, tu me moj muž jako ružno gleda jer ja tu pričam sad neke gluposti. Ne možemo to napraviti, vjerojatno ipak naše iskustvo nešto vrijede, ali hoću zapravo možda čak i naglasiti da se trendovi mijenjaju, da se generacije toliko brzo mijenjaju da do trenutka kad mi dođemo ovdje na Clio Fest ili negdje drugdje gdje smo već bili, situacija je već skroz drugačija. Međutim, ne bih rekla da nas to treba obeshrabriti, dapače, mislim da nas to treba potaknuti da zapravo radimo s mladima, da upregnemo njihove mozgove, da upregnemo njihove sposobnosti koje su velike, njihov način razmišljanja koji je zavidan i da ih natjeramo da kreiraju nove, originalne sadržaje. Eto, ja bih time zaključila. Hvala vam. I ako ima netko kakvih pitanja, imamo još par minuta pa bismo mogli i otvoriti neku kraću raspravu. Hvala vam. Ajde, može? Primijetio sam naziv ovoga vašeg projekta podcast. Me samo zanima kakvih aluzija na riječ podcast, hoće li biti sadržaja u tom obliku? Aha, da. Ja sam to započela, moram priznati sama, 2018. godine i započela sam to kao nekakav video podcast. Problem se javio u tome što, iako je to vrijeme video podcast onako se činilo da će zaista uzeti maha, danas kada gledamo video sadržaj u trajanju od, ne znam, 45 minuta, sat vremena, problem je u tome što suvremeni čitatelj, prosječni koji boravi na internetu, nema vremena gledati nekog 45 minuta. Jednostavno nisam sigurna je li video podcast više najbolji mogući medij izražavanja. Kod audio podcasta nešto je drugačija situacija. Vi to ipak možete slušati, ne znam, kad kuhate, kad radite, kad vježbate, kad radite nešto, ali kod video podcasta ne. Naravno, mi smo, jednostavno naziv je ostao, nije uopće ni tako loš, iako je za Google indeksiranje u početku bilo jako loše, možete zamisliti, netko je opisao podcast, a Google ga lijepo pitao jeste li možda mislili podcast. To sad više nije bitno jer dovoljno smo dugo na Google da nas Google prepoznaje, ali eto, od tuda naziv. Hoćemo li jednog dana se možda prebaciti na audio podcast? Možda, eto, ja konkretno, fali mi ta mašinerija, fali mi studenti, kao što je Marko, da ih mogu upregnuti, da osmisle, evo, kao što je Filip osmislio taj mim u 5 minuta. Mim koji onako sažima hrpu predavanja u jednoj sličici. Ima još netko kakvih pitanja? Profesorice? Imam ja jedno kao profesorsko pitanje. Prije, naravno, prekršta komplimenata za vaš nastup i za doista veliko osvježenje na ovome Clio-festu, ali ne samo ovogodišnjima, nego na Clio-festu kao formatu koji bi trebao upravo promovirati ovakve sadržaje, a nažalost formati unutar kojih Clio-fest operira su još uvijek prilično tradicionalni, dakle okrugli stolovi i promocije knjiga, dakle to je sve više primjerenije našoj generaciji, tu mislim na kolegicu i sebe, dakle to je nekoj srednjoj generaciji, nego li vama i zbog toga sam malo i žalosna kad sam shvatila da nitko od kolega studenta koje sam danas pozvala da dođe nije došao, ali
Pa to je bila moja ideja, ali nažalost nemam tu studentsku mašineriju oko sebe. Dakle, moja ideja je bila da uvijek, dakle, umjesto da se zada neka zadaća, napišimo seminarski rad od 15 kartica, da se uvijek pokuša uvježbati studenta i da napiše nekakav tekst za javnu povijest u nekom online okruženju. Ali ne mora to biti samo tekst, to može biti bilo kakav način izražavanja, bilo kakav, dakle film, može biti audio podcast, može biti, evo, hrpa mimova koji zapravo govore o izuzetno kompleksnim temama. Dakle, potreban je izuzetno velik napor da student to osmisli. A na taj način, mislim, ja vjerujem da bi studentima bilo drago da ih privučemo takvim stvarima, a oni bi sami vježbali kreativan način razmišljanja koji im nije bitan samo za struku, već i kasnije, a mislim, ko zna gdje ćemo se zaposliti, ali ako znamo kreativno razmišljati, pa neće biti problema za nas. Tako da ja bih rekla da to se podrazumijeva. Dakle, ja osobno dala bih studentima, ne znam, kao što je Filip u 5 minuta isproducirao nešto što je meni bilo nezamislivo, tko zna, uopće ne mogu niti zamisliti što će sve moći isproducirati, ne znam, ljudi koji su 15 godina mlađi od nas. Eto, ja bih, otprilike bi to bilo tako, nekakva utopija koju se nadam jednog dana. Hvala, ja ću pokušati sa tim eksperimentom na svojoj nastavi, bar na diplomskoj razini, koja čini mi se je primjerenija od preddiplomske, jer studenti ipak barem teoretski imaju neko predznanje da naprave ovako za 5 minuta nekakvu dobru konceptualizaciju. Hvala. Ima li još možda netko kakvih pitanja? Profesorice?
Da. Ja mislim... Da, ja mislim da studente treba dresirati i na jedno i na drugo. Dakle, zato postoji onako možda čak i tradicionalni oblik prediplomskog studija gdje vi možete onako napraviti neku selekciju. Ajmo napraviti selekciju među studentima koji mogu sjediti za knjigom ne znam koliko sati, koji mogu naučiti ne znam koliko činjenica i to sve isproducirati na nekom pismenom ispitu, da vi jednostavno nađete studente koji to može. Ok, sad kad vi to možete, ajmo vas istestirati, jel vi možete, jel vi imate dovoljno, onako, možete sjediti, ne znam, 10 sati negdje u arhivu i nešto pročitati uz mnogo fokusa. Ali isto tako ne smijemo zanemariti ovaj kreativni aspekt rada, jer jednostavno bojim se da će nas onako druge struke, druge znanosti pokopati. Ovo što ste rekli da je znanstvena produkcija dosta spora. Spora je, ali isto tako je i došlo do hiperprodukcije znanstvenih publikacija i to je zapravo bio glavni razlog zašto sam ja pokrenula portal. To je zapravo bio glavni razlog. Jer danas prosječni mladi povjesničari ili bilo tko se bavi humanističkom strukom, ne da ne može pratiti nova kretanja u povijesti, na primjer, nego čak ne može pratiti niti nova kretanja u nekom području unutar povijesti kojim se bavi, na primjer, historijska imagologija. Jer jednostavno toliko brzo se svega stvara. I cilj je bio nekakav utopijski, naći hrpu ljudi koji bi kad god nešto pročitaju, ajmo napisati neki kratak članak o tome, izvijestiti čitateljstvo o tom članku i potaknuti onog koga interesira ta tema da uzme tu knjigu u ruke. Evo, to je bilo onako nekakva ideja. Problem je naravno naći ljude. Prvo, ljude koji čitaju, a drugo, ljude koji su voljni o tom čitanju izvijestiti nekog drugog. To je, kao što sam rekla, stvarno jest napor. Mislim, ja vidim po sebi, znam da jest napor kad vi pročitate bilo članak, bilo knjigu, pa morate to napisati na zanimljiv način u 3 kartice. Pa mislim, to je stvarno je teško. Da. Evo, imamo još... Dajte mi samo malo glasnije. Jel me sad čujete bolje? Da. Okay. I napravio je prezentaciju u potpunosti od mimova. Znači, i to je bilo neobično, novo, zabavno, mi smo se svi smijali, cijela učionica, jer su ti mimovi bili jako pametni, gdje se vidjelo razumijevanje tematike, a opet da bude pristupačno i zabavno. E sad, ono što je meni problem kod takvog pristupa je da fokus ostaje samo na mimovima, a ne ostaje na sadržaju. I sad, šta smo mi onda naučili o Balkanskim ratovima konkretno, ostaje veliki upitnik. Jer se ja sjećam mimova, ali sad koliko se sjećam sadržaja, to je dosta upitno. Tako da, mislim, kreativnost u povijesti po meni može biti za popularizaciju, ali ne za povjesničare koji moraju biti kao profesionalci ili nas studenata koji ćemo to biti, nadam se, jer uvijek ostaje da se to mora naučiti. To je suhoparno, ali to je temelj. Tako da, evo, to je neki moj komentar. Da, naravno, kao što sam rekla, povjesničari moraju znati ovo što sam prije rekla, znači naučiti, moraju znati sjediti, moraju imati volje sjediti negdje 10 sati. Međutim, treba njegovati i ovu drugu stranu. Ja bih možda dala Filipu da odgovori na to pitanje, jer ja kad gledam onaj njegov mim, ja konkretno sam dosta toga zapamtila. Čak možda meni, ja imam 30 godina, meni čak ovaj mim niti nije toliko poznat kao sam neki koncept. To je možda čak veći za par godina mlađe, ali evo, stvarno sam
mnogo toga sam se prisjetila što smo sve radili na primjer, kolegi imao povijest i historiografija. Filipe, kako bi ti odgovorio? Pa ovo što smo zapravo bili pričali, nije nekakva ideja da zamijene ovi drugi pristup i to neki akademski, klasični pristup. Ovo je samo još jedno oruđe u repertoaru zapravo povjesničara. Jer mislim, povjesničar uvijek piše tekst koji će neko čitat, a problem je što danas ti čitatelji imaju sve manje pažnje, treba im se taj tekst skraćivati. Isto tako, vezano za ovo pitanje o podcastu, ti čitatelji sve češće postaju slušatelji. Ja recimo znam po sebi, od kad su audio knjige postale popularne, ja knjigu uzimam u ruku jedno ako nema audio knjige na Amazonu. Jednostavno mi puno lakše, brže, probavljivije ide audio. Tako i ovo, znači ovo je samo jedan oblik izražaja koji naravno nikad neće zamijeniti, niti bi trebao zamijeniti pisanje nekakvih klasičnih istraživanja, već je samo jedno od oruđa u repertoaru. Odradio sam istraživanje, prezentirano je to ovako na jedan klasičan, lijep znanstven način, ali isto tako bi povjesničar trebao znati to svoje sistematsko i detaljno istraživanje prezentirati na jednostavniji način publici koja možda pa čak ne bi ni razumjela potpuno ovaj akademski tekst. Tako da u tom smislu naravno neće nikad zamijeniti, ne bi niti trebao zamijeniti, povijest je ipak znanost na kraju krajeva i treba učiti studente i ovome, ali bi bilo dobro da ih se uči i drugim izražajima. Ima li još netko koje pitanje? Nema nitko. Ok, dobro. Ja vam se zahvaljujem. Nije vas došlo mnogo, ali vi koji ste došli, vi ste vrijedni. Vrlo vjerojatno vani je jako lijep dan. Ja si razmišljam, pa mislim, park zove, ljudi moraju kuhati, već je popodne, morali su vjerojatno otići. Ali dobro, bit će na YouTube-u, tako da to ćemo dijeliti. Hvala vam puno.